Ali ja nisam firer, ja vam nemam čim ništa. Danas. Komo politiku prije svega. Središnja informativna emisija, prvi na mjestu događaja, uvijek u centru zbivanja. Soundset danas. Jednu stvar znam manje više što sam znao prije dvije godine, znam i danas. Gospodin, laži. Oporba protiv novih nameta. Kažu ljudi, krmača mi oprasila troje, jedno meni, a Liniću dvoje. Nezaposlenost opet ruši rekorde. Vlada uvjerena da će zakon o strateškim investicijama pomoći. Naši rukometaši umirovili Francuze, sutra Danska. Moje ime je Ante Ljubičić, vi slušate Sunce danas. Sabornjaci se tek zagrijavaju za nastavak zasjedanja, a već padaju stihovi i pošalice. Evo kome su trošarine i nameti, humoristična pojava. U Saboru danas puši ona. Ulazak u EU donijet će nam 1. srpnja skuplje energente, električnu energiju, alkohol i ono najgore, cigarete. Braneći zakon, SDP-ovac Ivo Jelušić objašnjava kako će do 2017. trošarina na 1000 cigareta biti minimalno 90 eura. Što prevedeno na naš jezik koji bolje razumijemo, kutija cigareta će negdje od 1.7. ove godine, minimalna trošarina koja je obvezna, ulazku u EU po kutiji cigareta, da pojednostavne stvari je 10 kuna. HDSSB-ovac Zoran Vinković zabrinut je da sad ne poraste sivi biznis na koji nema trošarina. Nadam se da ovo poskupljenje duhanskih proizvoda neće utjecati na jednu veću potrošnju jednog drugog proizvoda koji je sličan duhanu, a omogućeno je da se za vlastitu potrebu popuši koji joint. HDZ-ovci će podržati zakon ako će se trošarina na struju i plin određivati ovisno o poslovnoj ili neposlovnoj upotrebi. HSS-ovcu Branku Hrgu to je pak apsurdno. Ovdje se govori neće biti građani, bit će poslovni gospodarski subjekti. Ljudi moji, pa u tim subjektima rade građani. I ako se oni opterećuju, kakvu mi to poruku šaljemo gospodarstvu i ulagačima, znači šaljemo im poruku, vi samo ulažite, dođite, mi ćemo opet napraviti neki zakon koji ćemo vas dodatno opteretiti. I onda je krenula uvijek zanimljiva rasprava o teškom stanju u zemlji i politici koja je do nje dovela. Zaključak HDSSB-ovca Dinka Burića jedan je od većih saborskih bisera. Ma krivac je zna imenom i prezimenom. Nije krivac ekonomska politika ove vlade. Krivac je premijer Milanović, krivac je ministar financija Slavko Linić, kriva je nesposobna aktualna hrvatska vlast. I već se kod nas u Slavoniji pjeva još jedan bečarac na temu ovih poreza i nameta i kažu ljudi, krmača mi oprasila troje, jedno meni, a Liniću dvoje. Soundset danas. Polako, ali sigurno broj nezaposlenih penje se prema 371 tisući. Jedan dio vladajućih zbog toga ne može spavati, a drugi izmišlja toplu vodu. No ništa bolje nisu ni njihovi prethodnici koji se malte ne ponašaju kao da državu nisu nikada ni vodili. Sve će biti u redu, budu, daba, daba. Sve će biti u redu, sve će biti u redu, redu. Biće posla i, kako bi Milanović rekao, lepih penez. Ma sve će biti u redu, tvrde u vladajućoj koaliciji. Broj nezaposlenih za to vrijeme nezaustavljivo raste, a resorni ministar Mrsić ističe nešto što je i vrapcima na grani jasno. Mi smo rekli da će nezaposlenost rasti, negdje ona će rasti još i dalje, negdje do sredine ožujka, krajem ožujka, kada počne sezonsko zapošljavanje, onda će se početi smanjivati. No na takve izjave navikli smo još od prošle vlade Jadranke Kosor. Ipak bivši vladajući ne misle da su u ičemu griješili, a kamoli da je dobar dio trenutnih problema vezan upravo uz njihovo nasljeđe. Pa gledajte, uzmite si 2011. godinu, imali ste dva kvartala pozitivan gospodarski rast i zadnji kvartal, što je očekivano zbog svega i izbora i svega, je bio praktički na nulu. Prema tome, oni da su nastavili primjenjivati mjere gospodarskog oporavka dok ne donesu vlastite mjere, situacija u Hrvatskoj 2012. ne bi sigurno bila ova. Rekao je bivši ministar financija iz redova HDZ-a Ivan Šuker, a ništa drugačijeg stava nije niti njegov stranački kolega Đuro Popijač. Rezultat rada, odnosno nerada ove vlade. Dakle, što se dogodilo da se u godini dana povećao broj nezaposlenosti za 60 tisuća? Ja znam da je bila i u ono vrijeme isto nemoguće velika ta brojka, preko 300 tisuća, 311 tisuća, čini mi se da je toliko bilo kada smo mi napustili vlast. Ali što se dogodilo, to se treba pitati. Popijačevo nasljedniku na mjestu gospodarskog ministra Ivanu Vrdoljaku u svakom slučaju nije lako. Štoviše, izjavio je da zbog broja nezaposlenih ne može spavati. No kolege iz vlade poput Gordana Marasa ga u potpunosti razumiju. Ja radim sve što mogu da tako ne bude i mirno spavam jer znam da radim najviše što mogu. Ne? Ali naravno da situacija nije jednostavna
i da ćemo napraviti sve da tako više ne bude, da se u budućnosti ta brojka smanji. Ipak ono što je najviše zaokupilo misli premijera Milanovića su kritike na zakon o strateškim investicijama. Na početku sjednice vlada istaknuo je kako je spreman braniti svaki članak tog zakona, jer bi upravo taj potez trebao donijeti nove investicije i radna mjesta. Kritičarima stoga poručuje. A priori, postaviti rampu i reći u uvjetima ovakve ekonomske krize ovo ne može, jer ćemo rasprodati Hrvatsku, oprostite, ali to su argumenti koje će inteligentnije dijete raskrinkati. Što se tiče nereda u prostoru i urbanizma, ponovit ću još jednom, najviše ga ima tamo gdje nije bilo države, nego gdje su bili lokalni, ja bih rekao čak i rođački interesi, koje nitko nije mogao nadzirati, koji su bili zastrti koprenom od javnosti i od Hrvatske države. Soundset danas. Griješiti je ljudski, a božanski praštati, no nema toga kada je riječ o više od 120 milijuna kuna duga Zagrebačkog studentskog centra. Stoga centar ide u sanaciju, a da će ista biti fijasko, smatraju kulturnjaci SC-a. Vjerujem da će novo sanacijsko vijeće i novi sanacijski upravitelj pokazati puno više energije, učinkovitosti da se riješe nagomilani problemi studentskog centra zbog neodgovornog rada uprave. Vjeru ministra Jovanovića ne dijeli kulturni pravac studentskog centra kojima su članovi sanacijskog vijeća već dobro poznati igrači. To su ljudi koji su već sudjelovali u sanaciji, SDP-ovi članovi koji su sudjelovali u neuspješnoj sanaciji, a za koje znamo kakav stav imaju prema kulturi. Istaknula je iz kulture promjene SC-a Davorka Begović, jer odabrana sanacijska ekipa ima dobro poznat stav. Studenti mogu biti gladni kulture, ali ne smiju biti gladni. Dakle, boje se da će kultura ostati kratkih rukava, a ipak upozoravaju. Programi kulture ne financiraju niti jednom kunom od Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta i da su programi kulture pokriveni namjenskim sredstvima. Begović je dodala kako uspješna sanacija na koju se pozvao ministar Jovanović, ona od prije dugih 11 godina, nije završila plusom već minusom. Ministarstvo znanosti ovim potezom preuzima nadležnost nad studentskim centrom, a da je upravo Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta ono koje duguje studentskom centru i, dakle, rješenje problema bi bilo prvo povratak tih dugova. 45 milijuna kuna, to je navodni dug zbog kojeg postoji i tužba. No Jovanović ima asa u rukavu. To je tumačenje studentskog centra na temelju netransparentnog dogovaranja sa prethodnim sazivom ministarstva. U tom iznosu jedino što ministarstvo smatra da je obaveza ministarstva negdje oko 2 milijuna i 200 tisuća kuna. I dok ministarstvo i SC prebacuju krivnju s jednih na druge, u jednom se slažu. Cijene prehrane u popularnoj menzi nisu rasle već 15 godina, a to je problem. Soundset danas. Naši rukometaši uspjeli su jučer izbaciti iz svjetskog prvenstva reprezentaciju Francuske, koja im je često bila kamen spoticanja. Sada se spremaju za sutrašnju utakmicu s Danskom. Briljantno, fantastično, svemirski. Neki su od epiteta kojima se opisuje trijumf kauboja nad svjetskim prvacima, olimpijskim pobjednicima, Francuzima. Nadahnuta hrvatska rukometna reprezentacija bila ipak previše za pomalo već stari francuski stroj. Njihovi mediji su u šoku nakon poraza, kako ih nazivaju ekspertsa, govore o kraju jedne epohe. Veliki prvaci ostali su pravi sportaši. Priznali su Hrvatskoj da je bila bolja i da nisu imali nikakve šanse. Pojednostavljeno, pivot Cedric Soirando, najbolji strjelac Tricolora, sinoć nije mogao sam. Očito nismo imali dovoljno želje, a u ovakvoj utakmici to se ne oprašta. Čestitke Hrvatima. A hrvatski rukometaši doputovali su u Barcelonu. Ovdje će sa Dancima sutra od 21:30 igrati za finale svjetskog prvenstva. Optimisti kojih od sinoćne pobjede ima puno poručuju. Vrijeme je da padne i europski prvak. Ipak, jučer nezaustavljivi Domagoj Duvnjak mudro kaže, nikakvog opuštanja ne smije biti. Skromni, moramo ostati na zemlji, moramo u polufinalu opet odigrati jednu pravu utakmicu. Dakle, sutra u 19 sati sastaju se domaćin Španjolska i susjedna nam Slovenija, najveće iznenađenje dosadašnjeg dijela natjecanja. Soundset danas. Vrijeme. Kroz noć i u rano jutro na kopnu će mjestimice padati snijeg, najviše u Slavoniji i Gorskoj Hrvatskoj. Na Jadranu, osobito južnom, kiša. Biće jake dolujne bure, mjestimice s lokalnim udarima. Jutarnje temperature od -5 do 0, na Jadranu od 3 do 8. Poslije podne i navečer će Zeko tražiti mamicu jer se predviđa osjetan pad temperature. Soundset danas. Emisiju realizirao Alen Završki, novinari Bruno Perić, Ana Marija Hrvojić, Marko Štefilić, Aleksandar Rajdarić i Željka Šaponja. Sound se danas uredio Ante Ljubičić. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba Soundset.hr. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.